Hvala predsjedniče. Poštovani državni tajniče, člankom 18. Opće deklaracije o ljudskim pravima sloboda misli, savjesti i vjeroispovijesti su slobode koje se nikako ne mogu ograničiti, no vidimo da u nekim dijelovima svijeta se upravo te slobode kao osnovno ljudsko pravo krše. To je razlog zašto sam uložila amandman na državni proračun kojeg je Vlada RH usvojila, a kojim smo osigurali financijska sredstva za stipendiranje mladih progonjenih kršćana, dakle ljudi koji su progonjeni zbog svoje vjere na području Afrike, Azije i Bliskog Istoka i drugih osoba koje su u potrebi. 2021. se taj projekt počeo provoditi, javilo se čak 6500 kandidata i kandidatkinja. Mi naravno smo imali novaca za 10 stipendija. Taj broj pokazuje koliko su potrebe velike, a to potvrđuju i izvješća raznih međunarodnih organizacija koja potvrđuju da su kršćani najprogonjenija vjerska grupa na svijetu. Mene zanima kada ćete raspisati novi javni poziv za stipendiranje mladih kršćana? Izvolite odgovor. Hvala vam na pitanju, to je jako dobar program. Znači ove godine u suradnji sa Ministarstvom znanosti i obrazovanja planiramo objaviti novi javni poziv, svakako ćemo vas obavijestiti u hodogramu toga javnog poziva, odnosno kad će biti objavljen. Znači u suradnji sa Ministarstvom znanosti pripremamo sam poziv.